Čelništvo općine Križ posljednjih je godina od Županijske uprave za ceste Zagrebačke županije tražilo da u svoj plan i program uvrste asfaltiranje županijske ceste koja povezuje Ivanić-Grad i Križ, prije svega kroz naselje Bunjani. To im je krajem ove godine i uspjelo, budući da je nedavno završeno njeno asfaltiranje. Toliko željena županijska dionica koja je zapravo u ovoj prvoj fazi asfaltirana u ukupnoj dužini od 2 km. Nastavak radova se očekuje na proljeće s obzirom da je cjelokupna duljina te ceste otprilike 4,5 km. Investitor asfaltiranja bila je Županijska uprava za ceste Zagrebačke županije. Vrijednost asfaltiranja cijele njene dionice u punoj dužini od 4,5 km procjenjuje se na otprilike 3 milijuna kuna. Nije uvijek lako iskamčati i dobiti nešto što je i u tuđem vlasništvu, ali evo, uz krajnje napore smo uspjeli dobiti za početak ovih 2 km. U općini Križ vjeruju da će tijekom 2017. uslijediti nastavak asfaltiranja.